magnetičnu ploču, tu idu, tu ide napon za sve, imate od 3 V do 12 V, onda imate ovaj malo manji konektor, ovaj isto šaren, to vam je napajanje za procesor. Svijet bez računala danas je nezamisliv čak i najmlađima, ali malo je onih koji znaju što se sve u njima krije i na koji način funkcioniraju. No zahvaljujući radionici Rastavi sastavi računalo, ovoj skupini učenika sve to u budućnosti bi trebalo biti puno jasnije. Ne znam sve dijelove, ali znam da ima dosta dijelova. Samo prvi put mi je da vidim baš računalo u središnju jedinicu, kako bi svi to sad rekli. Koliko vremena misliš da treba da se računalo popravi, da se nađe neka greška? Koliko je to komplicirano? Traje 3 dana, 2. Možda maksimum 3-4. Osim što se na ovaj način upoznaju s osnovnim računalnim komponentama, djeca se bave i otkrivanjem ispravnih i neispravnih dijelova te instalacijom raznih programa te operativnog sustava. Mi radimo na računalima koji su stare jedno 20 godina. Međutim, to nije neki veliki problem zato što se dizajn samih računala nije mijenjao previše unutar zadnjih 30 godina. Tako da će ovo znanje koje nauče ovdje sada biti primjenjivo i na ove današnjim kompjuterima i na računalima za 15-20 godina. Dok su jedni otkrivali kakve tajne krije moderna tehnologija, drugi su marljivo radili na raznim ilustracijama. Crtam jednog lika iz neke igrice i sviđa mi se i ne znam baš. Zašto je umjetnost zabavna? Pa zabavno je jer možeš raditi što god hoćeš, na baš kraja do čega možeš napraviti. Crtam kako smo sestre bili sretni što je padao snijeg. Kada je to padao snijeg? U zimu. Zašto imaš dvije kućice onda, je li to neko selo ili? Ne, nego je ovo kao prva slika pa onda par minuta poslije što se dogodilo. Što se dogodilo poslije? Napadao je više snijeg i sestri, a smo se vani grudali. Hoćeš nekom pokloniti svoje radove? Pa možda, možda ću ih krenuti prodavati. Ovim mladim umjetnicima ideja i inspiracije nije nedostajalo, pa izbor motiva bio raznovrstan, a pronalazili su ih uglavnom u svom okruženju ili književnim djelima. Nekakva zamisao je da tekstove i priče koje čuju i rade inače samostalno, odnosno ono što vole, ili uče u školi, pokušaju pretočiti ili prikazati kroz crtež, kroz sliku. Ljudima je to zgodno. Kad otvorite knjigu i vidite po koju sliku u njoj privuče čovjeka na čitanje, kao i obrnuto. Kad vidite tekst, onda daj nekom inspiraciju da nešto nacrta ili osmisli vezano za to. Ilustracija je baš specifična grana unutar grafike i postoji prilično dugo, ali kažem, u ovom obliku koju mi znamo je od postanka štampanja. Sve to dio je bogatog programa 21. ljeta u Domu tehnike, koji iz godine u godinu privlači sve veći broj djece i mladih. Trenutno je otprilike 170 djece već prošlo kroz naše radionice, s tim da radimo još ovaj tjedan i zadnja dva tjedna u 8. mjesecu. Znači, ostalo je nekih 6 radionica još koje trebamo odraditi. Na rasporedu će se tako do rujna naći i radionica robotike uz Lego, CB komunikacija i orijentacija, a osnovnoškolci će se imati priliku okušati i u izradi predmeta od drveta i špage, te školi letanja avionima na daljinsko upravljanje.